Dobar dan i pozdrav, poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj 20. emisiji Hrvatska košarka. To je naša 20. jubilarna emisija u kojoj ćemo govoriti o jednome klubu koji je već u ožujku izborio Premier ligu za sljedeću sezonu, to je naravno Gorica. Govorit ćemo sa momcima koji nastupaju za ovaj klub, sa Josipom Sesarom, sa ljudima iz kluba i na neki način dokučiti kakva je tu atmosfera i kako će to moći izgledati sljedeće sezone. Naše ostale teme su standardne. Bavit ćemo se našim kadetima koji su u Francuskoj osvojili 3. mjesto, a koje smo posjetili protekloga tjedna u Svetom Martinu na Muri. Biće riječi o HT Premier ligi, o košarkašicama koje su završile prvi dio prvenstva i naravno o svim ostalim aktualnostima. Krećemo iz Gorice, naš prvi sugovornik je Josip Sesar, trener Gorice. U početku smo postavili pravila i sa igračima i ljudi iz kluba u dogovoru što smo sve razgovarali, šta smo htjeli i kad smo dovodili igrače. Postavili smo pravila kako se trebaju svi u klubu ponašati, od ljudi iz uprave, od mene pa i momaka koji to normalno treniraju. Dok nema ti iskakanja iz tračnica, sve je ok i opuštena atmosfera i normalno radi se kako ide. A nekad ako neko zastrani, onda to nastavimo vratiti u što kraćem roku. Tako da mislim da smo imali jednu sjajnu sezonu, da smo sjajno radili. Mislim da momci zaslužuju sve pohvale za ovo što su odradili i najkraće i ovaj rezultat koji je do sada napravljen bez poraza, da smo već u ožujku riješili plasman u Premier ligu. Dovoljno o tome govori koja je i ozbiljnost vladala u momčadi i u klubu cijelom. Pa da, čini mi se zapravo da je već ovoga trenutka Gorica klub razine vrijednosnica Osijek, Zaboka, Škrljeva. Pa mislim da je, nažalost, prošle godine bila takva situacija. Ja sam prije 2 godine bio u Gorici. Imali smo jednu sjajnu sezonu, nakon toga sam otišao, nisam se uspio dogovoriti sa starom upravom koja je bila tu. Nažalost, u tom trenutku je Gorica slijedom nekih nesretnih okolnosti, neki ozljeda koji su pratili, možda i lošije selekcije igrača, ispali su u drugu ligu i ove godine smo bili prinuđeni igrati ovu ligu. Ja sam se na početku sezone odmah dogovorio sa upravom, već mislim biti na kraju prošle sezone kad se ispalo, već smo sa gospodinom Novakom sam već imao razgovore i počeli smo formirati momčad za novu sezonu. To smo napravili dobro, napravili smo dobru selekciju, dobru podlogu za već Premier ligu, jer to nam je bio i cilj i sad treba vidjeti u biti hoćemo raditi neku doselekciju. Sigurno se treba pojačati, ali treba vidjeti isto i ovi momci koji su ove godine zaslužili taj povratak u Premier ligu, treba ih svakako nagraditi. Ja. Da, ovi momci više ne mogu podići nos jer su svoje napravili. Možda zaista jest trenutak da kažeš nekoliko riječi o osnovnim svojim polugama, o osnovnim igračima. Pa dobro, mislim da prije svega da su to momci jako karakterni, jako dobri dečki. Stvarno bez jednog ekscesa ove sezone, oni su odradili sve bez pogovora. Tu ne bih htio nekog posebno izdvajati, da ne bi nešto zaboravio, ali mislim da svaki od njih ponaosob zaslužuje pohvale za ovogodišnju sezonu, za njihovo ponašanje, na čemu osobno inzistiram jako puno, jer oni ipak predstavljaju i klub KK Goricu i grad Veliku Goricu, tako da u svakom slučaju tražimo od njih kad idemo na gostovanja i na samom parketu da se ponašaju dostojanstveno i da na pravi način predstavljaju i klub i grad. Mi često analiziramo sve segmente hrvatske košarke, ali nismo dodirnuli baš prvu hrvatsku košarkašku ligu. Kakva je tu konkurencija? Pa sad iz ove perspektive za nas nije bila neka visoka konkurencija. Međutim, mislim da sve te sredine zaslužuju da se igra košarka. Mislim da po meni, kad se bliži već kraj sezone, mislim da bi čak tu ligu trebalo proširiti, pa klubovi neki, odnosno gradovi koji imaju mogućnosti, imaju sredstva i imaju te neke domaće igrače, mislim da bi im trebalo izaći u susret i dati im priliku da igraju ovu A1 ligu. A uvijek će biti klubova, kako u Premier ligi, ako pogledamo Cedevita koja je financijama i igračkom možda kvalitetom za koplje iznad svih, sad su se malo približili, Zadar se malo približio, tako će biti i u svim drugim ligama. Ove godine smo bili mi, iduće godine će biti neko drugi ko će možda dominirati i to je uvijek tako. Negdje se potrefi dobra kemija, negdje se potrefi dobra selekcija odmah na početku i to je to. U kriznim situacijama puno klubova govori uvijek o tebi, a ti imaš jednu finu priču ovdje u Gorici. Dokle? Pa dobro, ja
trenerski posao je takav da je, ne može se puno unaprijed planirati. Mi smo ovdje dogovorili neku suradnju, normalno da se nismo uspjeli plasirati u Premier ligu, ne vjerujem da bi bio iduće i sljedeće sezone tu. Tako da teško je tu nešto oko toga komentirati. Meni je ovdje sad dobra situacija, mislim da klub stabilno stoji, sve što je dogovoreno sa igračima i osobno sa mnom, sve se rješavaju te obaveze, klub prema obaveze rješavaju na vrijeme i mislim da nema potrebe sad za nekim mijenjanjima. Ako dođe nešto što će zadovoljiti mene i na što će čak i ti ljudi iz kluba pristati, onda vidjet ćemo šta će biti, ali to je ono o tom potom. Dobro, za sami kraj, ako ostaneš, a postoji da kako i ta mogućnost, što ćete zadovoljiti sljedeće sezone, odnosno što ćeš tražiti na tržištu da bi ekipa bila jača? Pa treba sigurno ustabiliti klub da budemo taj stabilan Premier ligaš. Što se tiče mene, ja imam već neke pikove, 2 ili 3 igrača, ali to je sve u dogovoru sa upravom. Normalno ne smije se ugroziti niti u jednom trenutku egzistencija kluba i ne smije se ugroziti svi ovi momci koji su tu, koji su dobro napravili, koji su dogovorili neke plaće. Oni moraju biti ispoštivani i pojačanja će biti znači, u tom smjeru da se može to financijski sve pokriti. A vidjet ćemo šta i kako. Još je možda malo prerano. Ja imam neke potencijalne kandidate u kojima razgovaram i s kojima sam razgovarao. Međutim, još je prerano donositi neke zaključke i donositi već sad smjernice možemo neke imati, ali sad da kažemo da je to, mislim da je još malo prerano. 2, 3, Boys! Naš sljedeći sugovornik je Marko Petrović. Njegovo rodoslovlje je zaista poznato. Otac Aco, stric Dražen, zaista morao je biti košarkaš na ovaj ili onaj način. Njegova razmišljanja posebno su interesantna. Marko Petrović u našem programu. Definitivno ovo je već sad prvoligaška ekipa. Mislim da bi s ovim rosterom sigurno bili među 7-8 ekipa u prvoj ligi. I jedan jedini cilj je bio pod nas predstavljen prije početka sezone, to je ulazak što bezbolniji u prvu ligu i samo sam sretan na dečke, na stručni stožer što smo to u 3. mjesecu već uspjeli osigurati sa 19:0. Da, to nije bezbolno, to je zapravo bez poraza, to je sa velikom dominacijom i to mora odjeknuti bez obzira što na košarka nije razina nekih nekadašnjih. Pa to definitivno nije, košarka je stvarno nazadovala u zadnjih 20 godina. Ali jednostavno šta je tu je, moramo ići gdje jesmo i meni je drago zbog Goričke košarke da se opet vraća u Premier ligu, tam gdje je i mjesto. Dobro, zapravo prvu ligu već si igrao prije određenog vremenskog razdoblja i osjetio jedan od rijetkih ovdje. Kako je to natjecanje, šta misliš? Vidim da ste igrali i sa Zabokom i sa nekim klubovima i pobjeđivali u nekim prijateljskim utakmicama. Pa fizički je pogotovo nadmoćnije, sve jače, brže nego ova prva liga. Dečki su snalažljiviji, jači, bolji s loptom u svemu. Znači, to je Premier liga definitivno 2-3 koraka ispred ove prve lige. I mogu stvarno reći, kao što sam rekao, da bi s ovim rosterom bili među prvih 8, to pokazuje da smo dobivali i Zaboka i Zagreba uvjerljivo i mislim da nam je definitivno mjesto nazad u Premier ligi. Pretpostavljam kako nije čudno što si završio u košarci, jednostavno je to na neki način moralo tako biti. A da, definitivno, to je bio moj put, nije me niko tjerao na njega, jednostavno ja uz te idole doma koje imam sam jednostavno pratio košarku od malih nogu i zavolio taj sport. Tvoj otac Aco je zaista jedna od najelokventnijih osoba koje ja poznam u svijetu sporta. Kakvi su to razgovori o košarci kada pričate? Pa čujte, o njemu mogu samo reći da bi on po cijele dane mogao pričati o košarci. Jednostavno, od doručka do večeri njemu je košarka na pameti. Stvarno živi košarku i jednostavno ja nisam vidio čovjeka koji je toliko zaljubljen u taj sport i koliko to on gleda kroz prizmu svega i jednostavno gleda budućnost CDVita, pa gleda NBA, pa gleda treću seosku ligu, baš sve obožava. On je u Brazilu sada napravio pravi veliki uspjeh i to je svakako lijepo iz vašeg kuta gledanja, pretpostavljam. A čujte, nakon svega kaj se desilo nakon Eurobasketa i onog poraza nakon Rusije, jednostavno on je nekih 2 tjedna skroz bio van sebe nakon što se to desilo i došao je taj poziv iz Brazila. On je prihvatio ne znajući šta ga čeka gore i evo, sada je na 4:0 i nadamo se tom svjetskom prvenstvu da će ostvariti dobar rezultat. Prije 2 tjedna razgovarao sam sa vašom bakom, to je zaista jedna posebna i krasna priča, bili ste s njom u Americi pa nam malo opišite taj događaj, vaš stric Dražen tamo je zaista ikona, ne samo u Hrvatskoj već i tamo. Je, stvarno, čim smo došli unutra u Barclays Center, odmah su nas dočekali raširenih ruku, sve što trebate, Dražen je tamo ostavio stvarno neizbrisiv trag. Na New Jersey, sada na Brooklyn kad se dvorana premjestila. Jednostavno ne mogu vjerovati koliko ljudi zna za Dražena i ne samo zna njegovo ime, nego zna cijelu njegovu priču, gdje je rođen,
kad je počeo igrati, gdje je umro, točno na kojem kilometru autoceste, jednostavno ljudi su me stvarno tamo iznenadili. Tolika pozitiva oko svega toga da je jednostavno ježim se dok pričamo o tome. Gospođa Biserka je inače jako ponosna na vas, kroz razgovor smo to uspjeli dotaknuti i na vaš stil u kojem ne želite biti najbolji u košarci, ali imate neki svoj put. Pa je, definitivno teško za mene stvar u košarci, jer imao sam i Dražina i tatu prije toga. Jednostavno želim biti svoj čovjek, dati koliko mogu u košarci, a onda poslije toga neke stvari ili biznis neki tako pokrenu, to je bilo najbolje. Možda i izvan granica zemlje, znam da ste bili u Sjedinjenim Američkim Državama, našao sam jednu priču da ste bili sa Tristanom Thompsonom u zapravo sobi, cimeri. Da, Tristan Thompson je bio krevet do mene i sad on igra za Cleveland za ne znam koliko miliona. I Corey Joseph isto tako bio, on je član Toronto trenutno, ako se ne varam. Stvarno imao sam par NBA cimera. Da, Thompson koji je zapravo konkurencija našem Žižiću u Clevelandu, da. Mogu reći da se Žiža puno bolje snalazi od njega, po mom mišljenju, ali dobro, to je na treneru da govori ko će igrati, ko neće. Da, zato on ima velike cifre s kojima apsolutno može otvoriti svaka vrata. Za sami kraj, Marko, što će biti dalje u tvojoj karijeri? Još i relativno mlad, 25-6 godina koliko znam. Pa je, definitivno. Sad prvo razmišljam o ovoj sljedećoj sezoni o Premier Ligi dopred osvjetlom obraz Gorici. Od prije 2 godine znamo ušli smo u Ligu za prvaka. Ostvarili smo najbolji povijest u klupskoj, najbolji rezultat u klupskoj povijesti. Samo se nadam da ćemo moći odmašiti sljedeće godine, a onda ćemo vidjeti šta i kako dalje. Gorica ima nekoliko vrlo talentiranih mladih igrača. Ivan Majcunić nekada je igrao i za mladu hrvatsku košarkašku reprezentaciju koja ima i medalju sa velikog natjecanja. Prosječno oko 15 koševa po utakmici i velika uzdanica Josipa Sesara. Ivan Majcunić u našem programu. Osigurali smo već ulazak prije par kola. Prošlo kolo smo potvrdili i matematički prvo mjesto. Eto, za sad smo bez poraza, cilj nam je do kraja sezone tako i ostati, održati tu nepobjedivost, to jest neporaženost, pardon. I ništa, sljedeće sezone nije nam cilj samo ući i boriti se za ostanak, nego pokušati biti jedan stabilan premijer ligaš i pokušati si domaći play-off. Igrate prijateljske utakmice sa klubovima iz Premier lige. Je li dramatična razlika zapravo između te lige i ovu ligu koju sada igrate? Pa je, svakako, osjeti se u svakom kontaktu, osjeti se da je to jedan viši nivo, sve se igra brže, jače. Naravno da je velika razlika. U Premier ligi, znači, momčadi više treniraju. To je najveća razlika. U ovoj ligi naše većina momčadi je amaterski. Tako da, naravno da je velika razlika. A mislim da se mi možemo nositi sa većinom premijer ligaša. Da, i kroz treninge, kroz neke utakmice koje sam gledao, čini mi se da ste zaista jedna ozbiljna ekipa i da bi mogli možda biti i bolji sljedeće sezone. Da, pa većina naših igrača ima iskustvo Premier lige, neki čak i više. Papac, Mašić igrali su ovu regionalnu ligu, čak i Euroligu. Tako da mislim da možemo biti vrlo konkurentni u sljedećoj sezoni u Premier ligi. Vaše iskustvo seže i u mladu hrvatsku košarkašku reprezentaciju, tu su i neke medalje, to je zaista krasna činjenica. Da, lijepo se uvijek prisjeti toga. 2014. na Europskom prvenstvu do 18 godina smo osvojili broncu i godinu nakon toga na svjetskom prvenstvu do 19 godina. Eto, jedno slobodno bacanje nas je dijelo do zlatne medalje. Sreća je bila na strani Amerikanaca, ali dobro, mislim da nam je neko prije prvenstva ponudio srebrnu medalju, mislim da bi svi potpisali. Gledao sam vaše brojke, one su zaista prilično dobre. 15 koševa, 4 skoka, 4 asistencije, baš fine brojke koje bi vjerojatno trebala tako biti i u prvoj ligi, odnosno u Premier ligi. Pa da, ja se tome nadam. Biće sigurno puno teže nego ove sezone, ali eto, radit ću koliko mogu da to bude i sljedeće sezone. Imamo dobre uvjete ovdje. Mislim da je klub stvarno dobro organiziran što se tiče svih segmenata i eto, nadam se da će sljedeće sezone biti isto tako. Što mislite u kojem smislu možete napredovati, motorički, taktički, u nekom drugom smislu? Pa, naravno svaki segment uvijek može bolje, treba popraviti uvijek možda malo fizičku spremu, tako da budem čvršći i što se tiče tih kontakata i u obrani i u napadu prilikom prodora. I tako, na svemu treba raditi, ništa ne treba zapostaviti. Pred kraj opišite nam malo Goricu, uopće ambijent ovdje, kako je to kada se igraju utakmice, kakva je atmosfera? Pa eto, nažalost, nema baš možda puno ljudi na tribinama. Volio bi da to bude nešto više, možda će biti sljedeće godine. A što se tiče momčadi, to je stvarno, atmosfera je jako dobra,
svi se međusobno podupiremo, toleriramo, eto, igramo jedan za druga, kako bi rekao, mislim da stvarno timska igra nas izdiže, svaku utakmicu nekog drugog pojedinca i mislim da je to ono što bi svaka ekipa trebala težiti prema tome, jer to je najbolji način igre. Da. Vaša košarkaška priča vezana je isključivo uz dvoranu ili volite baš gledati košarku, neke utakmice preferirate? Pa volim naravno više možda Euroligu nego NBA. Tam je košarka puno zanimljivija. A naravno poneku utakmicu otiđe se i tu u blizini u Zagrebu na našu ligu Premier i tako. Uređivačka struktura je strahovito bitna za svaki ozbiljan kolektiv, a Gorica ovoga trenutka to svakako jest. U svakom slučaju vrlo uredan klub, pa ćemo porazgovarati u sljedećim trenucima sa jednim od čelnih ljudi, a to je Darko Novak. Svi naši ciljevi zacrtani na početku sezone su ispunjeni već 5 kola prije kraja, jel? Ali ne samo u seniorskom pogledu. I u omladinskim kategorijama smo napravili značajan pomak, što nam je bio cilj na početku sezone. Dio smo masovili, išli smo na edukaciju naših trenera mladih, tu smo napravili isto veliki pomak i mislim da ćemo još više prema tome ići. Čuo sam od Josipa da ste vrlo stabilni i da plaćate, to je zapravo u ovom današnjem vremenu najvažnija stvar. Kako se snalazite s novcem? Pa mi smo zahvalni gradu. Grad je naš osnovni financijer, jasno uz nas članova uprave i sponzora vrlo malo. I to smo rasporedili na jedan pametan i razborit način i tako funkcioniramo. Što imamo, što nemamo, jel? Da. Klub je zapravo već dotaknuo tu prvu ligu prije određenog razdoblja, ali ovoga puta baš ste ušli žestoko i u prijateljskim utakmicama dobijate relevantne protivnike. Kakva će biti sljedeća sezona? Pa za sljedeću sezonu mi bi se zadovoljili da budemo stabilan premijer ligaš, jer grad od 5. grad u Hrvatskoj je zaslužio da ima jedan klub košarkaški koji ima i tradiciju u Velikoj Gorici. Naš klub je star, osnovan je 68. godine, i to je gradski klub. I zaslužio da budemo stabilan premijer ligaš. I mislim da to možemo bez problema i održati i postići. Na neki način to je jedan velikogoričko-košarkaški nogometni udar. Mogli bi nogometaši ući u prvu ligu. Cijela priča je prilično interesantna za jedan grad kao što je Velika Gorica. Pa ja ne bih rekao da je interesantno i trebala bi biti, jel? Ovakav stadion nogometni je zaslužio prvoligaša, jel? A isto tako i košarka i svi drugi sportovi. Gorica je veliki grad sa velikim brojem stanovnika. I sa velikim gradskim proračunom. I grad dosta ulaže u sport. Vrlo je važno što će biti sljedeće sezone. Kako napraviti dobru ekipu, kako zadovoljiti parametre da baš budete tu gdje želite? Pa mi smo ovu ekipu kad smo slagali smo za 2 godine. Ja? I trenera smo doveli i sa svim igračima smo dogovorili još jednu sezonu. I mislim da nećemo napraviti velike promjene, zavisi jasno od trenera ili njegovih želja, ali mislim da male kozmetičke promjene i mislim da smo zadovoljni sa ovim sastavom. I mislim da sa ovim sastavom možemo biti stabilan premijer ligaš. Kako uspijevate zadržati zapravo Josipa? On ima dobrih ponuda, a vjeran je vama na neki način, već je bio ovdje prije određenog vremena. Pa to morate njega pitati. To ću ga ja svakako pitati, ali zanima me i vaš kut. Pa ja mislim da je njemu bitno da ima potporu u upravi, da ima s kime razgovarati i da su financije i sve ostalo na mjestu. Što nije u većini klubova. Ja u stvari ne znam, ali mislim da nije. Za sami kraj, ovdje će, nadajmo se, sljedeće godine doći i naša televizija da vas prati kroz utakmice Premier lige. Kakav je udio gledateljstva ovdje u Gorici na tribinama? Kako ih potaknuti? Pa, u ovoj ligi nismo bili zadovoljni. Godinu prije kad smo bili Premier liga bilo je dobro, ali mislim da će sad biti još bolje. Malo se ipak Gorica, popularizira se ta košarka, a popularizirat će se još više kroz Premier ligu, kroz dolaske Cibonec i Devite i mislim da će biti dobar. I za kraj mladost, na njoj sve ostaje, ima li mladih momaka ovdje, ima li mladih kategorija? Pa ima i bit će ih još više i mislim da mi trebamo biti taj klub koji će razvijati mlade kategorije i koji će stvarati igrače za nekakve bolje klubove. Jel? Znači da budemo neki rasadnik za mlađe talente.
Svakoga tjedna govorimo o uzbudljivosti naše lige. HT Premier Liga zaista je prilično uzbudljiva na samome dnu. Međutim, i Cedevita i Zadar ovoga trenutka igraju jednu posebnu utakmicu, a ta utakmica vezana je uz koš razliku. Tko će biti bolje u tom segmentu bit će prvi, ali ovoga trenutka ipak je prerano o tome ozbiljnije govoriti. HT Premier Liga u našem programu. Pred nama je dakle 22. kolo HT Premier Lige, jedna relativno mirna stanica uoči sasvim sigurno burne završnice. Naime, u ovome kolu favoriti ne bi trebali ispustiti pobjede, ali nikada se ne zna. Zadar je već sinoć lako nadigrao Hermes Analyticu sa 83-74. Najbolji strelci Ivanov sa 19 i Gray sa 16 koševa. Kod Hermesa odličan Grafolić, 22 koša, 8 skokova, 5 asistencija. Između Zadra i Cedevite traje jedna raritetna bitka u kojoj obje momčadi pokušavaju što većim razlikama poraziti svoje protivnike uoči doigravanja. Naime, u međusobnom omjeru Zadar i Cedevita su potpuno jednaki, pa će presuditi koš razlika ova dva sastava u borbi za jedinicu uoči play-offa. Cedevita, koja je u ovome kolu slobodna, trenutačno znatno bolje stoji. U subotu su ekipe iz sredine ljestvice veliki favoriti protiv momčadi koje traže spas. Ribola Kaštela dočekuje Škrljevo, Zabok je domaćin Jazinama, dok će u Sinju biti pravi spektakl. Alkar u punoj dvorani čeka Cibonu. Točno u podne, u nedjelju igraju nekadašnji euroligaši Zagreb i Split, dok će u ponedjeljak odmjeriti snage vrijednosnice Osijek i Šibenik uz prijenos u programu Arena Sport televizije. Evo sada i grafički satnice utakmica 22. kola HT Premier Lige. Zadar je pobjedio, kako rekao smo, Hermes Analyticu sa 9 koševa razlike. U subotu u 19 kreću Ribola Kaštela i Škrljevo, a pola sata kasnije počinju utakmice između Zaboka i Jazina, te Alkara i Cibone. Nedjelja u 12 termin je utakmice Zagreb-Split, dok će u ponedjeljak uz prijenos u programu Arena Sport televizije igrati vrijednosnice Osijek i Šibenik. Cedevita je u ovome kolu slobodna. Na tablici Cedevita i Zadar imaju omjer 19-1, Cibona i Šibenik na 3. i 4. poziciji 14-5. Slijedi Škrljevo, Split, Zabok, Osijek, Hermes Analytica je na 9. mjestu, Alkar na 10. pa onda Zagreb, Jazine te Kaštela. Najkorisniji igrač cijeloga prvenstva i dalje je Luka Žorić ispred Ante Krapića i Davora Konjevića. Najbolji strijelci HT Premier Lige su Krapić, Žorić i Konjević. Krapić je zaista potegao u zadnje vrijeme i ima skoro 20 koševa po utakmici. Najbolji skakač trenutačno je Luka Žorić sa gotovo 8 uhvaćenih lopti po susretu. Perković i Krstanović su konkurencija. Najbolji asistent je sve bolji Mirza Sarajlija iz Jazina. Više od 6 dodavanja po susretu. Kapusta i Štemberger su iza njega. Najefikasnija ekipa prvenstva je Zadar sa 94 koša, pa onda Cedevita i Cibona kao konkurencija na 2. i 3. poziciji i na kraju najkorisniji igrač prošloga kola je Džanan Musa, koji je Splitu na gripama zabio 36 koševa uz 8 skokova i 10 asistencija, što je nestvarna valorizacija učinka od 50 bodova. Košarkašice su odigrale posljednje kolo uoči doigravanja. Sada je znano tko s kojih pozicija kreće u doigravanje. Isto tako znano je i tko ispada. O tome, ali i o završnici Hrvatskog košarkaškog kupa za košarkašice govori Juraj Čajevec. Odigrane su utakmice posljednje kola prve ženske košarkaške lige. Najzanimljiviji je bio dvoboj za 3. poziciju na ljestvici između Raguze i Splita. Naime, Raguza je slavila rezultatom 72-64 i time izbjegla dvoboj u polufinalu protiv aktualnih prvakinja Medveščaka. Sjajna kod Dubrovčanka bila je Josipa Zovko, koja je ubacila 22 poena i imala 16 skokova, a kod košarkašica Splita najbolja je bila Mamić sa 22 poena. Trešnjevka je u zadnjem kolu razbila Dubravu sa čak 91 košem razlike. Konačan rezultat bio je 116-25 za Trešnjevku i time su košarkašice Trešnjevke zaključile uspješnu sezonu u kojoj su čak veći dio vodile, odnosno bile su prvakinje zimskog dijela prvenstva, ali na kraju su košarkašice Medveščaka ipak osvojile regularni dio sezone. Plamen Požega je na domaćem parketu izgubila u posljednjem dvoboju protiv Šibenika 51-66. Šibenčak je predvodila odlična Klaudija Periša sa 19 koševa, a kod domaćih sjajnu utakmicu odigrali su Lovrić i Soldo, obje su ubacile po 15 koševa za svoju ekipu. Podrovac Gigant je izgubio kod kuće od Zadara, rezultat je bio 66-75 za Zadar.
U toj utakmici briljirala je Vrsaljko sa 29 koševa i predvodila je svoju ekipu ka pobjedi u posljednjem kolu. Slijedi pogled na tablicu, Medveščak je osvojio regularni dio sezone, Trešnjevka je na drugoj poziciji, Raguza treća, Split četvrti. U play-offu Medveščak će igrati protiv Splita, a Trešnjevka protiv Raguze. Na petoj poziciji završile su Puljanke, na šestoj Zadar, na sedmoj Šibenik, na osmoj poziciji Podravac Gigant, na devetoj Plamen Požega, a iz lige ispadaju Dubrava i Brod na Savi. Na kraju ćemo se osvrnuti na ovosezonsku statistiku, izdvojit ćemo najbolje u pojedinim segmentima. Najbolji strijelci prve ženske lige bile su Mihaela Lazić sa nešto manje od 22 koša po utakmici, zatim Lana Pačkovski i Klaudija Periša. Najbolja skakačica lige je Nives Džafić iz Dubrave, nešto manje od 12 skokova po utakmici, druga je Klaudija Periša, a treća je bila Katarina Trehub. Najbolja asistentica lige je Lana Pačkovski iz Pule Črnje Turs sa nešto manje od 7 dodavanja, druga je Kristina Soldo iz Plamen Požege, a treća je Sanda Tošić. Najefikasnija ekipa lige je Trešnjevka sa 81,3 poena po utakmici, druge su košarkašice Medveščaka, a treće košarkašice Splita. Za kraj napominjemo da se za tjedan dana igra završnica Kupa Ružica Megla Rimac u Dubrovniku u dvorani Gospino polje po sljedećem rasporedu. Poluzavršnica igra se u subotu 14. travnja, Šibenik protiv Medveščaka, zatim Raguza protiv Zadra, a završnica finale je dan kasnije. Mladi košarkaši do 16 godina koje smo prije tjedan dana posjetili u Svetome Martinu na Muri osvojili su treće mjesto na turniru u Francuskoj, pobijedili su domaću selekciju, pa ćemo prozboriti nekoliko rečenica o tome kao i o nastavku jedinstvene kadetske košarkaške lige. Vrlo koristan turnir odigrali su naši mladi kadeti u Francuskoj u Bellegardu, gdje su se susreli s ponajboljim mladim europskim vršnjacima iz Španjolske, Grčke i Francuske. Kako su igrali bez važnih kotačića, prkačina i tišme, bilo je interesantno vidjeti kako će se snaći. Na početku su izgubili od uistinu jake Španjolske, iako su bili posve konkurentni više od 30 minuta, a u jednom trenutku vodili su sa 9 poena razlike. Naš najkonstantniji igrač Matej Bošnjak imao je 16 koševa i 9 skokova. Uslijedila je nešto slabija prezentacija u kojoj je Grčka bez rezultatske dramatike pobijedila našu vrstu. Uz Bošnjaka lijepe dionice ostvarili su Lisica, Buljević i Perasović. U susretu za treće mjesto krasna utakmica i pobjeda Hrvatske protiv domaćina Francuske sa 75-73 nakon produžetka kojega je u posljednjem napadu sjajnom tricom izborio Filip Paponja. Po 23 koša ubacili su Matej Bošnjak i Lukša Buljević, dok je Paponja uz odlučujući koš na kraju imao 12 koševa i 10 asistencija. Turnir je stručnom stožeru kojega vodi Mladen Erjavec donio važne spoznaje i sigurno će biti važan za nastavak cjelokupnog procesa napretka ove izrazito nadarene vrste U16 koja će 10. kolovoza u Novome Sadu igrati Europsko prvenstvo. Inače, u jedinstvenoj kadetskoj košarkaškoj ligi, koja je ovih dana nastavljena i koju pune ovi momci o kojima pričamo svakoga tjedna, vode Cedevita i Cibona sa samo jednim porazom. Split je treći s omjerom 10-2, a potom slijede Zadar i Pazin. Trenutačno je najkorisniji igrač lige Cibonin Roko Prkačin, koji prosječno ima 25 poena, 12 skokova i 5 asistencija. Ovaj nam vikend donosi dva derbija kadetske lige, Split protiv Cibone te potom Cibona protiv Zadra. Dobrodošlica Gorici u HT Premier ligi kao naša završna misao 20. jubilarne emisije Hrvatska košarka. Toliko za danas. Lijepi pozdrav, budite i sljedećega tjedna ponovno s nama.